Problem su političari. Kad je bila rasprava o krađi u jednom poznatom brodogradilištu Remontnom škveru, jedan poznati saborski zastupnik, najbolji grb Hrvatskog sabora, dobio je subotu navečer u vikendici točne informacije kako je išao novac. Ima se nacrtalo, ono, to je išlo ovaj račun, pa ovaj otok, ono, dobio topologiju kako se krao novac u tom škveru. I oni cijelo vrijeme govorio te večeri AUPM, AUPM, neću im psovati na televiziji. U srijedu, znači 4 dana nakon toga, kad je bila saborska rasprava u istom škveru, taj isti poznati saborski zastupnik, velikog grla Hrvatskog sabora, je branio politiku svog koalicijskog partnera kao ispravnu, iako je otjerala skoro u propast isti škver. Političari su problem. Zaista, riba sprdi od glave. Dok ne bude par ministara u državi u zatvoru, neće biti sreće.